povlačenja sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti je provedba reformi i investicija. Pri čemu smo do sada ispunili sve i u roku s dogovorima koje smo imali sa Europskom komisijom. Mi smo do kraja prošle godine ispunili 34 reforme koje su odnose na investicije na koje smo se obvezali i među prvima smo 15. ožujka poslali zahtjev za isplatu prve rate NPO-a nastavno na ovaj avans koji smo dobili u rujnu od 818 milijuna eura. Sada smo tražili dodatnih 700 milijuna eura. I to su sve stare iskusne članice Europske unije, Španjolska, Francuska, Grčka, Italija i Portugal. S te strane, provedba nacionalnog plana oporavka i otpornosti ide dobro. Tih 1,5 milijardi, a ta isplata iduća trebala biti negdje sredinom godine, je 25% ukupne alokacije NPO-a koji je predviđen za trošenje od 21. do 26. To je razlika ovoga instrumenta sa višegodišnjim financijskim okvirom koji se nastavlja polovicom 7 godina plus 3 godine. Dakle, to je pristup Vlade u sustavnoj, možemo reći, po semestrima strukturiranoj provedbi nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Mi smo do sada iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti objavili 5,07 milijardi kuna za nekoliko natječaja. 3 milijarde kuna za programe vodnog gospodarstva, i to 3 natječaja, 610 milijuna kuna za ulaganje, izgradnje i opremanje logističko-distributivnih centara za voće i povrće, 462 milijuna kuna za povećanje energetske učinkovitosti korištenja obnovljivih izvora energije u proizvodnim industrijama, 380 milijuna kuna za komercijalizaciju inovacija i 300 milijuna kuna za energetsku obnovu višestambenih zgrada, te 141 milijun kuna za bespovratne potpore za novo osnovane poduzeće. Dakle, što više djece uključiti u vrtiće. Sa ovakvom politikom smanjit ćemo regionalne razlike, stvoriti pretpostavke za daljnje obrazovne reforme. Svim šestogodišnjacima osigurati mjesto u predškolskom obrazovanju i na ovaj način praktički jamčiti pravo na rani predškolski odgoj i obrazovanje. Recimo, 10% popunjenosti, to je 22.500 za novih mjesta. Naravno da u ovim anketama koje smo odaslali jedinicama lokalne uprave smo tražili naravno i predviđanja za onu djecu koja nikad nismo niti aplicirala za dječje vrtiće, jer ono što želimo, želimo da sva djeca u Hrvatskoj pohađaju barem godinu ili dvije predškolskog odgoja i obrazovanja. I svako dijete mora imati mogućnost pohađanja predškolskog odgoja, pri čemu ta nazovemo da nulta godina nije ono što imamo sada, nego je to bitno drugačiji oblik, puno širi od onih 250 sati nekakve predškole koja je sada u funkciji. To je ozbiljan razred sa novo napravljenim kurikulom, djeca ipak primjereno svoje dobi, uče ići i računati u ovoj fazi koja je to primjer. Mi smo održali radionicu sa svim gradonačelnicima, kao i sa načelnicima općina. Svi su oni prijavili i iskazali interes. Imamo indikativne liste, na tim indikativnim listama cijele Hrvatske na ispod 350 projekata. To je bilo još u fazi kada su mnogi od njih, pogotovo ove manje općine, bili zabrinuti kako će oni to u budućnosti financirati. Mi smo drugog čitanja zakona o predškolskom odgoju ugradili ono što smo se obvezali u NPO-a, da ćemo do prvog kvartala sljedeće godine osigurati model financiranja koji će njima davati potporu kako bi imali dugoročno